Hvala vam svima. Moram biti iskren i reći da doista nisam pripremao nikakvi pobjednički govor. Nisam pripremao jer sam se koncentrirao na ovu kampanju koja je bila izuzetno duga i izuzetno naporna, ne samo za mene, nego vjerujem i za moje protukandidate, gospodina Matića i gospodina Hrga. Želim zahvaliti svima vama koji ste mi danas dali povjerenje da vodim najstariju hrvatsku političku stranku. Rekao sam u govoru i sada ću ponoviti, ja vas neću sigurno razočarati. Mi krećemo, odnosno okrećemo novu stranicu u povijesti naše stranke. Danas je HSS po prvi puta od 90. do danas, poslije Drage Stipca, dobio predsjednika koji nema veze sa onima što je bilo u prošlosti, koji nema nikakve veze sa ničim osim sa HSS-om, osim sa hrvatskim narodom i osim sa hrvatskom domovinom. Bićete ponosni. Obećavam da ćete uskoro biti ponosni što ste članovi naše najstarije stranke. Naravno da mi možemo bolje. Naravno da mi moramo bolje. Ali prije svega morat ćemo poraditi na nekim stvarima kako bismo se bolje organizirali. Rekao sam da danas ne smije biti izbornih gubitnika. Danas ima puno ljudi koji nisu prošli na listama, ne samo kao kandidati za predsjednike, nego kao kandidati za sve ostale funkcije. Nema izbornih gubitnika i gospodin Nenad Matić i gospodin Branko Hrg zajedno sa mnom će voditi Hrvatsku seljačku stranku. Nema novih podjela, samo zajedno sa vjerom u Boga i sa seljačkom slogom. Vi koji me poznajete, koji znate kako sam radio i kako smo zajedno radili na lokalnoj i regionalnoj razini, znate da govorim istinu. Znate da nitko neće biti marginaliziran i znate da ću doista podvući crtu da ćemo svi zajedno graditi novi HSS, novi stari HSS, novi Radićev HSS. Želio bih ipak zahvaliti mnogim ljudima koji su me podržali, koji su pomogli u ovoj cijeloj priči, u ovoj cijeloj napornoj kampanji. Prije svega moram zahvaliti gospodinu Stjepanu Kožiću, županu Zagrebačke županije, što me podržao za kandidata. Hvala župane! Moram ga zahvaliti što je vjerovao u mene, jer su i do njega vjerojatno dolazile svakakve informacije. Ja sam takav kakav jesam, ja sam temperamentan, kod mene nema dlake na jeziku, kažem ono što mislim i vjerujem da je to budućnost hrvatske politike, da je u hrvatskoj politici dosta laži, dosta obmana i da moramo napokon jedni drugima početi govoriti istinu. To će hrvatski narod prepoznati. Takav HSS želim i takav HSS od danas, ne od sutra, nego od danas ćemo svi zajedno graditi. Moram reći, iako nisam to previše spominjao, da se ne bih kandidirao za predsjednika, da se kandidirala gospođa Marijana Petir. I sada to kažem kad je sve gotovo, i sada kažem da je Marijana Petir naša najveća hrvatska politička zvijezda, naša najveća zvijezda HSS-a i da sam uvjeren da će i ona biti ponosna što me podržala u ovoj kandidaturi. Marijana Petir, hvala. Neću duljiti sa govorima. Čeka nas veliki posao. Čeka nas ogromni posao. Čeka nas posao da naša stranka ponovno postane stranka. Više se trgovinom mi nećemo baviti. Mi ćemo poštivati potpise koje smo dali, koje su dali moji prethodnici, koje je stavio gospodin Hrg i iza toga stojim i sada kad je sve gotovo. Nema raskidanja sporazuma sa Domoljubnom koalicijom, nema raskidanja sporazuma s HDZ-om. Ali da ćemo sjesti s našim partnerima i da ćemo vidjeti da li taj sporazum vrijedi za lokalne razine, za regionalne razine. To budite sigurni. Ja neću prodavati HSS za svoju osobnu korist ili za svoje mjesto ili za svoj interes. Ne tražim ništa. HSS ima jednog saborskog zastupnika. Hvala Bogu ako ćemo ih imati i 3, ali ćemo
poštivati svoje potpise, biti korektni do kraja i nećemo tražiti više apsolutno ništa. Okrenut ćemo se sebi, pred nama su lokalni izbori, godinu dana je do lokalnih izbora, mi ćemo vrlo brzo, kroz najviše mjesec dana, krenuti u kampanju za lokalne izbore i tu ćemo po prvi puta potvrditi našu snagu ukoliko se nešto iznenadno ne dogodi na hrvatskoj političkoj sceni, pa ćemo možda moći ili morati ići na nekakve prijevremene izbore. No, to ne ovisi o HSS-u. Mi nećemo rušiti HDZ-ovu vladu, mi nećemo rušiti gospodina Oreškovića. Mi ćemo ih podržavati i nadalje sve do kraja, ali sigurno nećemo više ucjenjivati i tražiti neka mjesta koja nam možda ne pripadaju. Ovo što imamo, ljudi koji su na funkcijama ostaju na našim funkcijama, nećemo ih mijenjati, nećemo ih povlačiti, ali će morati zapeti i svima nama dokazati da su predstavnici HSS-a u izvršnoj vlasti, a ne predstavnici sami sebe. To je točka ispod koje ja neću ići.